Za žaljenje je i k tome već i na prvi pogled apsurdno i velika mrlja na našem toliko hvaljenom društvu da običan čovjek, kada je njegovu organizmu zaista potrebna okrepa, zbog 2-3 pišljive funte nema mogućnosti da vidi malo više svijeta u kome živi, umjesto da stalno i zauvijek čami između 4 zida, sve otkako onaj stari panj uzeo za ženu. Napokon, dovraga, za njima je 11 i više jednoličnih mjeseci takva življenja i zaslužili su temeljitu promjenu nakon patnji gradskog života, posebno ljeti, kad je majka priroda u svom najsjajnijem ruhu, što bi za njih značilo ništa manje nego prikupljanje novih životnih snaga. Za ljude na godišnjem odmoru postoje jednako dobre mogućnosti i tu na rodnom otoku, ugodna šumska mjestašca koja čovjeka pomlađuju i nude obilje zanimljivosti kao i okrepljujući lijek za živce, čak i u Dublinu i pokraj njega, i u njegovoj slikovitoj okolici Poulaphuca, do kojeg vozi parni tramvaj, ali i dalje od pomahnitala mnoštva u W i CKLOW, koji s pravom nazivaju perivojem Irske, idealan kraj za postarije bicikliste ukoliko ne pada, i u divljinama Donegala, odakle, ako izvještaji ne varaju, puca izuzetno veličanstven COUPDOEIL, premda to spomenuto mjesto nije lako dostupno, tako da priljev turista još uopće nije onolik kolik bi mogao biti, imajući na umu značajnu korist što biste iz toga mogla izvući, dok Houpt sa svojim povijesnim i drugim asocijacijama, svileni Thomas, Grace O'Malley, George IV, gorskim ružama nekoliko stotina stopa iznad mora posjećuju ljudi svih vrsta i slojeva, posebice u proljeće, kada mašta mladih ljudi buja, premda ubire svoj danak žrtava zbog padova sa stijena, hotimičnih ili slučajnih, najčešće onako usput, bezrazložno, jer donde treba otprilike 3/4 sata hoda od Nelsonova stupa. Suvremena turistička putovanja, naime, još su tako reći sasvim u povoju i još mnogo toga treba da bi postala ugodna.